Леко, что не скажешь? Я внимательно, что там я или не скажешь там, а? Кукс. Идем. Леко. Evo, nakon ručka obilazak staze u ovom prvom dijelu radnog dana, dosta sam iza svojih leđa, dosta sam poskidao, a užasno je ovaj dio također bio, znači užasan. Evo vidite kako to na primjer izgleda ovaj neočišćeni dio staze, mada ovdje vegetacija malo slabija, evo kako je očišćeni znači dio staze, idemo znači obilazak. Znači svaki kamen koji sam mogao da pomjerim, sam pomjerio, znači naširoko staze. Te dvije smreke sam ostaje, bilo mi je žao, neću da ih diram, ne smetaju uopšte, samo sam ove grane malo koje su smetale, koje su išle na stazu, njih sam brišao i to je to. Fenomenalno. Očišćen ovaj dio staze, idemo sad u... Znači radnu drugu polovinu dana, ne mogu vjerujem kolika je ovdje znači erozija, koliko je to izgaženo, ne mogu vjerovati. Znači vidite gdje je zemlja bila, znači ovaj dio zemlje, vidite koliko je to erozija od gaženja. Vidite kako se tako vide lijepe zavojnice, to su ove krivinice. Penolačen ovaj dio staze. Znači tu smo tačno stali jučer gdje je fleko kod kamena. Ovaj kamen tu uvijek ima vode nakon kiše, znači samo izgleda ne puštam, a ovo je pukotni, mora da imalo cementa ovaj da to sredim. Valjda će boga mi tu se može skupiti najmanje 3 litre vode ovaj kišno period, znači sad više nema grana iznad kamena, znači to sam sve skinuo tako da voda može direktno, znači sve ovo treba očistiti pa će se voda se slijeva ovaj tu. Slobodnim padom će se slijevat voda, bar za slijeka da ima. Fleko! Prebacio sam sve stvari, znači gore, od ozdova gdje smo jutro spočeli, znači sve stvari, jela, idemo sad drugu polovinu, znači radnog dana, pa koliko stignemo, sad je već 1,5, već do 4,5, znači uvijek 4,5 počinje već prvi onaj sumrak, blagi ću reći sumrak, kako god, no već u 5 je mrak, to sam zdanio kračali. Fleko! Aj, Fleko! A, Fleko, vidi! Fleko! Fleko! O, srculjak! A, Fleko!